Plavo nebo. Andreja Petrlik Huseinović. Priča Plavo nebo autorice Andreje Petrlik Huseinović slikovnica je koja govori o djevojčici koja je vrlo rano izgubila roditelje. Cijela priča je pomalo sjetna s obzirom na njenu pozadinu. Djevojčica u priči traži utjehu i nekakav dokaz o postojanju svoje majke i nakon smrti. Kraj priče metaforički govori o smrti djevojčice, koja napokon otkriva put do majke. Zanimljivo je da odrasli takav kraj vide kao tužan, jer su sposobni rastumačiti metaforu odlaska i susreta s majkom kao smrt djeteta, dok djeca kraj tumače kao sretan, jer vide da je dijete utištilo svoju čežnju jednom kada je dobilo priliku ponovno se susretiti sa majkom. Djeca ne vide tragičnost u smrti, već sreću u ponovnom ujedinjenju s majkom. Autorica je napisala i ilustrirala ovu slikovnicu inspirirana vlastitim iskustvom odrastanja bez roditelja. Naime, kada je imala samo 11 godina, izgubila je oba roditelja i bila je prisiljena odrastati bez njihove zaštite i ljubavi. Emocije koje je tada preživjela prenijela je i na ovu tužnu priču, pa vidimo zašto je tolika iskrenost uspjela djelovati na čitatelje diljem svijeta. Slikovnica je nastala 2001. godine na UNESCO-voj radionici. Već sljedeće godine knjiga se našla na 42. mjestu najčitanijih knjiga dječje digitalne knjižnice u Sjedinjenim Američkim Državama, što je veliki uspjeh za autoricu, ali i za našu dječju književnost. 2005. godine po ovoj slikovnici je napravljen i dokumentarni film u produkciji Hrvatske radiotelevizije, a nakon toga je napravljen i animirani film. Vrsta djela je slikovnica. Mjesto radnje je neboder, kula i oblaci. Vrijeme radnje je suvremeno. Tema djela potraga djevojčice za majkom, a ideja djela s najdražim ljudima susresti ćemo se i u drugom životu. Kratak sadržaj. Djevojčica je živjela u gradu u visokom neboderu sasvim sama. Svi ostali su imali nekoga. Ona je bila u potpunosti povučena i prepuštena sama sebi. Nije s nikim pričala i sagradila je visok zid. Čak i da joj je netko uputio ljubaznu riječ, vjerojatno ga ne bi čula. Njezin neboder postaje visoka kula sa jednim prozorom, kroz koji je svakodnevno promatrala stotine plavih ptica. Neprestano je tražila majčino lice u oblacima, jer su joj rekli da je njena majka sada na nebu. Uskoro se sprijateljila sa malom pticom i više nije bila sama. Pričala joj je svaki dan o vremenu kada je bila sretna i svakog dana se prisjetila nečeg novog. Gledajući u oblake, zamijetila je razna bića koja u njima žive. Pa je tako vidjela i puža kroz čiju kućicu je ponekad proletio oblak. Zatim miša o kojem joj je majka pričala. Potom slona kao onaj kakve je gledala u zoološkom vrtu prije. Vidjela je zeca iz Alise u zemlji čudesa. Bila je ovdje i kornjača, baš poput one kakvu je mama hranila salatom. Rekla je da je došla među oblacima potražiti ženu koja ju je hranila. Uskoro je stigla i nebeska ptica koja je djevojčici objasnila da više ne živi na zemlji. Ali kada je imala bolesno krilo, jedna žena i njena djevojčica su je njegovale dok nije ozdravila. Djevojčica je upitala pticu gdje bi mogla pronaći svoju majku. Ali ptica je nestala. Kada je već izgubila svaku nadu da će pronaći majku, pojavila se još jedna ptica. Ovoga puta crni kos. Objasnila je djevojčici da joj je jedna žena pomogla kad je ispala iz gnijezda. Ptica je objasnila kako je došla po djevojčicu da je odvede do majke, kako bi ponovno pronašla onu ljubav i brigu koju je tako davno izgubila. Imala je vrata i stepenice na trbuhu, djevojčica je odlučila ući, popela se stepenicama i nikad je više nitko nije vidio. Likovi. Djevojčica, ptica, puš, kornjača, slon, nebeska ptica,
te Crni kos. Bilješka o autoru. Andreja Peterlik Huseinović rođena je 1966. godine u Zagrebu, gdje je završila školu primijenjenih umjetnosti i potom Akademiju likovnih umjetnosti. Osim ilustriranjem, knjiga bavi se i njihovim pisanjem. Do sada su joj izdane 4 slikovnice. Za ilustriranje do sada je dobila 4 priznanja, uključujući domaću prestižnu nagradu Grigor Vites, i to za slikovnicu Plavo nebo. Imala je nekoliko samostalnih izložbi. I dalje živi i radi u Zagrebu, gdje sa suprugom od 1998. godine vodi tvrtku Kašmir Promet, koja se bavi izdavanjem knjiga za mlade.